nama je danas u studiju jedan izuzetan gost koji je stigao čak iz Sjedinjenih Američkih Država. To je gospodin Nenad Bah. Dobro nam došli. Hvala lijepo. Gospodin Bah inače promovira klape i klapsko pjevanje. Upravo ste održali 3 uspješna koncerta u 3 najveća američka grada. Pa vas molim da nam ukratko kažete kako je to sve prošlo. Pa ja već pripremam nekoliko godina to sa klapom Sing, iako sam producirao i druge klape kod nas. I ove zadnje 2 albuma su bila u super surround soundu. Ali što je najbitnije, nastup u živo je najbitniji. I često kad naši glazbenici idu u svijet, onda to ide obično u kulturni centar, hrvatski kulturni centar, i to je obično niski stropovi, ne ovako lijepo i visoki kao u vašem studiju, ali nešto što je američka publika ide, znači koncertne dvorane. Mi smo išli u Society for Ethical Culture, to je njujorška velika dvorana, poznata, 150 godina stara. Išli smo u Washington DC, u Kennedy Center, to je najveći kulturni centar u svijetu. 2,8 miliona ljudi prođe kroz taj centar svaki dan, svake godine, pardon. I Chicago Culture Center, to je Preston Bradley Hall, to je jedna prekrasna dvorana. I imali smo popunjene sve dvorane i ovacije. Zato što isto koncipirali smo program autorska klapska glazba, onda ovaj moj novi projekt s kojim ja idem, to je Everything is Forever ili Sve je zauvijek, to je neka world music, dakle ja svoj pop rock dalje pjevam, ali sam ovaj put stavio klap unutra. I onda tradicionalna klapska pjesma kao treći. I zadnju pjesmu smo pjevali od Johnny Nasha, I Can See Clearly Now, kao jedno premošivanje prema američkoj publici, i to je bila erupcija. Jednostavno erupcija oduševljenja. Jer klapa je jedna sofisticirana glazba. To amateri pjevaju, ali to je na profesionalnom nivou. Tako da je oduševljenje i među glazbenicima i među publikom, i to je nešto novo što mi možemo svijetu ponuditi. To je naša ta zajednička memorija, kolektivna memorija koja je duboko u nama, kao još titra i žice na tamburi, tako i titra i vokala, glasa u jednoj crkvi, rezonira sa svima nama, a i svjetski. Jer to je, uz klapsko pjevanje, tambura predstavlja jedno od najinteresantnijih posebnosti kad je reč o tradicijskoj hrvatskoj glazbi. Imate li možda u perspektivi neke ovako ambicije vezane za tamburu, s obzirom da ste već koketirali na nekim nosačima zvuka sa tamburom? Pa ambicije uvijek postoje, tako da na prošlom albumu koji se zove Tisuću godina mira, znači Thousand Years of Peace, ja imam na svakoj pjesmi imam tamburicu, i to su dečki iz San Francisco, Blue Adriatic ili Plavi Jadran svirali. Dakle, ta tradicija je ostala i u svijetu, dakle nije nikad presušno to vrelo. Želja za zvukom, i ja sam to na neki način opisao kao neku svemirsku prašinu, taj zvuk tamburice, titraj. Međutim, ovaj novi album radim samo sa klapom. Da neki recimo, možemo komparirati sa Paul Simonom i Južnoafrikancima, što je on napravio Graceland prije 20 godina. Ako možemo jedan hrvatski Graceland napraviti, ja bih bio vrlo zadovoljan. To bi bila prava stvar. A možda treći album možemo spojiti jedno i drugo i treće, te naše, ta tri stupa. Tako da se predstavimo svijetu onako kako to zaslužujemo. A mislim da svijet očekuje ovako nešto. Kubanska glazba imala šansu, Fado imao šansu, međutim nije dovoljno biti dobar glazbenik, nije dovoljno biti dobar, mora se imati struktura, sustavnost u svemu tome mora postojati. Jedna postojanost, da. Kontinuitet. Kontinuitet, znači svake godine mi moramo ići u Ameriku 2-3 puta, u Njemačku, u Francusku, u Italiju, i ne jedna klapa, nego ne samo klapa Sim, ima i puno jako dobrih klapa. Tako da se to moramo na državnom nivou organizirati, jer ako klapa postane svjetski fenomen, naš turizam će se utriplicirati i pokazat ćemo konačno ono što jesmo, uspavani div, a onda ćemo postati pravi div svjetski. Ja sam čula da je vaš dobar zvuk dopro i do opre Winfrey, je li to točno? Pa ja obično unaprijed skoči pa reci hop, tek tako. Tako bi ja i ovdje rekao. Zvuk je došao do puno poznatih ljudi. Tako da, ja sam isto i radio sa grupom The Band, sa grupom Grateful Dead, nastupao sam i s Pavarotijem i sa Bonom i sa Bruce Springsteenom i tako puno poznatih ljudi, i normalno da to dolazi do njih. Samo što sam ponovio bi, to mora biti sustavno, to ne možemo jedanput napraviti, veliki napor napraviti, to obaviti, nego moramo to elegantno i sustavno raditi. Mi vam želimo puno uspjeha. Hvala vam lijepo. Hvala vam.